Ovog jutra nas je probudio mali snježni pokrivač i za nekoliko stepeni hladnije vrijeme, no uprkos tome muž i ja smo odlučili obaviti nekoliko proljetnih radova. Kod našeg starog doma smo imali gredice koje su bile odlične za povrće, zbog toga smo odlučili da napravimo nekoliko u zadnjem dijelu našeg dvorišta. Uzdignute gredice su jako dobro rješenje za uzgoj biljaka ako nemamo veliko dvorište i ako je zemlja loše kvalitete. Mnogo je prednosti povišenih gredica za povrće, cvijeće, ljekovito i začinsko bilje. Zemlja se u njima brže zagrijava od one u tlu, tako je moguća ranija sadnja i povrće ranije dozrijeva. Zimi ih je također lako prekriti agrofolijom i pretvoriti u plastenik. U gredicama zemlja je rahla jer se obrađuje bez gaženja i povrće u povišenim gredicama lakše je zaštititi od puževa golača. Slobodno vrijeme koje sada imam je idealno da počnem pripremati svoje pelargonije za skori povratak u dvorište. Ovdje je nastao pravi nered, pa ću za sada samo očistiti suho lišće na biljkama, a kasnije ću biljke malo skratiti jer su se malo izdužile preko zime zbog manjka odgovarajuće svjetlosti i možda presaditi u novu zemlju. Kako bi biljke bile što ljepše i bujnije, povremeno je potrebno skratiti predugačke izboje, a proljeće je idealno vrijeme da počnemo i sa prihranjivanjem. Pelargonije su osjetljive na hladno vrijeme. Iako u martu već počinje sunčano vrijeme, ne treba se žuriti ih iznijeti van. Ali, kako bi očvrsnule, potrebno ih je povremeno navikavati u toplijim danima bez vjetra i iznositi na otvoreno, a tek kada vani bude sigurno bez mrazeva, onda ih možemo ostaviti na njihovom stalnom mjestu. Pelargonije najčešće stradaju od previše zalijevanja, pa je dobro da njihova zemlja bude propusna i rahla kako ne bi došlo do truleža korijena.
Što se tiče prezimljavanja, moje pelargonije sam čuvala u saksijama u kojima su bile cijelo ljeto i zalijevala sam ih jednom mjesečno. No, postoji još jedan odličan način prezimljavanja ovih biljaka, tako što ih krajem oktobra izvadimo iz zemlje, otresemo svu zemlju i navlaženi korijen stavimo u vrećicu za zamrzavanje, na kojoj smo izbušili rupice. Nadzemni dio malo skratimo i biljke objesimo sa korijenom prema gore. Tako će biljke zadržati vlagu na korijenu i izdržati preko zime do povratka u saksije. Ako je potrebno, možemo u toku zime navlažiti korijen ponovo. Danas ih nećemo stići napuniti, ali ispod ovog najlona se krije zemlja od kopanja temelja za kuću koju smo dovezli iz djeverovog dvorišta. Jedan od narednih dana zajedno sa hranjivom za biljke ćemo ih staviti u naše gredice. Nakon što sam napravila sjetvu nekog cvijeća i povrća i nakon završetka čišćenja ovog dijela prizemlja, vrijeme je za povratak u kuću i pripremanje iftara.
Dok se kora za 3 leće ispeče, počet ću polako sa pripremom rolata od gotovih kora koje ću odmah peći nakon što kora za 3 leće bude gotova. Prženi file sam prelila vrhnjem sa 4 vrste sira, a prije serviranja ću to sve ponovo zapeći u rerni. Recept za 3 leće i domaći karamel ću vam ostaviti u opisu videa i komentaru ispod videa. Recept za rolat od gotovih kora možete pronaći ispod mog prethodnog videa, a vezu do njega ću vam ostaviti također u opisu videa.
Uskoro su stigli naši gosti, moja sestra, zet i tetkina djevojčica. Tu puta se čitao trest. Ja. A da jedem već jednom. Super, uopšte mi je. Evo viš, bogat. Nije okada dosta supa, znači što uzma gotovo da nije slana. Ovo onaj Miki, kako se zove onaj? Evo se sve. Nije. Nije, ja nisam ni govorila. Nije. Se postavio sam. Mislim da kovdek, evo. Koji tu i na njeg? Jaba. Mazi za li. Ja, svečani historik. 35 maraka stolca. Vidite me sad tu. Tačno nekad kolač, evo kako ovo sila, i sad ješ promijeniti, samo šlavu, ja uzmeš litar volave. I ozgo sad, dobro, ja sad kako, znaš, još neko za... Ja, ovdje će on se inače brzo kucao.